Hrvaško zagonsko podjetje je zasnovalo posebna pametna očala, ki osebam z izgubo sluha omogočajo, da vidijo besede, ki jih ne slišijo. To so revolucionarna očala, ki zvok spremenijo v besedilo in ga v realnem času natisnejo na leče očal v obliki podnapisov. Takšna očala pomagajo gluhim in naglušnim osebam pri komunikaciji v vsakdanjem življenju. U okolini imamo mnoge ljude koji su gluhi, odnosno imaju oštećen sluh ili imaju problem sa sluhom i vidjeli smo da je to način na koji bi mi njima zapravo olakšali život. Znači to su ove naočale. Zovu se Voice, odnosno pametne naočale koje u realnom vremenu generiraju zvuk u tekst i ispisuju ga na leću naočala kao titulu. Znači kao da gledate neki strani film na engleskom, njemačkom, slično i u dnu leće vam se titluje sve ono što govornik govori. U obitelji imamo jednu gluhu osobu i onda smo se razmišljali kako bi mi tu proširenu realnost primijenili da pomognemo zapravo gluhim ljudima. Tako smo došli na ideju ovih naočala gdje primjenjujemo proširenu realnost da sve što ja pričam njima se ispisuje na staklima naočala. 2 leti je trajalo, da so v sodelovanju z društvi za gluhe in naglušne osebe ter strokovnjaki za razvoj strojne opreme prišli do funkcionalnega prototipa pametnih očal. Testirali smo ideju samo sa gluhim osobama, odnosno sa osobama oštećenim sluhom. Surađivali smo sa Fakultetom edukacije i rehabilitacije, sa udrugama gluhih i prevodiocima znakovnog jezika i slično, da uopće vidimo postoji li na tržištu potreba za takvim proizvodom i da li je to što bi njima stvarno olakšalo život ili je to samo naša teorija s obzirom da mi nemamo sami taj problem. Što smo dublje ulazili u to, dobivali smo informaciju kako je to stvarno stvar koja će njima promijeniti živote i sa nekim njihovim idejama smo onda nastavili razvoj samog proizvoda. Zapravo ove naočale vam u sebi imaju jedan projektor koji sve što se treba vidjeti šalje zapravo u jedan ugao tih naočala, a one u sebi imaju procesor, zapravo funkcioniraju kao mobitel, samo je drukčiji, znači to vidno polje. Mobitel vidimo na zaslonu, ovdje vidimo na projektoru. E sad, ovo su naočale koje smo radili u suradnji s jednom američkom tvrtkom, a softver koji je unutra je naš. E sad, taj softver funkcionira, mi surađujemo sa IBM-om i oni imaju taj cloud koji sluša sve što ja kažem i sve što ja kažem se šalje u cloud, pretvori se u tekst i vraća ga na stakla naočala. Pametna očala trenutno besedilo izpisujejo le v angleškem jeziku. S obzirom da taj sam sistem prijevoda engleskog funkcionira puno bolje na globalnoj razini, odnosno puno je bolje već razvijen, odnosno to je prvi jezik na kojem se radi, bilo nam je lakše razvijati prototip na engleskom jeziku, a i ne zbog toga nego zato što je šire tržište. Jednostavno u Hrvatskoj postoji oko 12.000 gluhih osoba registriranih. Za Sloveniju nemam točan podatak, vjerujem da je to manje s obzirom na broj stanovnika, ali engleski je gotovo u svakodnevnoj uporabi u svim zemljama svijeta, pogotovo sjeverne Europe gdje su ljudi gotovo bilingualni, govore engleski kao i svoj materinji jezik iz zemlje koje govore, onda tržište Sjeverne Amerike koje je isto jako veliko. To su nam sve bili razlozi zbog kojeg smo taj prototip krenuli razvijati na engleskom jeziku. Nakon engleskog će ići jezici našeg područja, zato što mi želimo da taj proizvod, da se zna da je došao iz Hrvatske i na njemu će sigurno nakon engleskog biti prvo hrvatski jezik, znači pa onda i slovenski, i češki, poljski i tako dalje i tako dalje. Naša ideja i cilj je da naočale mogu koristiti gotovo sve svjetske jezike. Isto tako ne samo koristiti ih, odnosno prevoditi zvuk u tekst, nego i raditi translate, pa bi vi sad mogli govoriti na slovenskom, a ja bi čitala titl na hrvatskom i obratno. Pametna očala, ki bodo lajšala komunikacijo in življenje osebam z izgubo sluha, bodo na voljo konec leta 2023,
Stala pa bodo toliko kot povprečen pameten telefon. S obzirom da je ovo tek prvi prototip, nismo još zadovoljni sa životnim vijekom baterije, tako da je on trenutno vrlo kratak, no po specifikacijama za idući proizvodni prototip to bi trebalo biti oko 24 sata, odnosno ne punih 24 sata korištenja, ali kroz jedan normalan radni dan, da osoba nema potrebe puniti naočale, nego da ih ujutro stavi i prije spavanja kao pametan sat ili mobilni uređaj ušteka u punjač i do jutra se one pune i ispočetka kreće dan sa naočalama. Komad ovih naočala, odnosno jedan par, će biti oko $550. To je i bio cilj i ideja zašto smo išli u razvijanje vlastitog hardvera. Mi želimo da te naočale budu svima dostupne. Znači da osoba koja je gluha ne mora dići kredit, kako bi mi to rekli, da si kupi nešto što mu treba u svakodnevnom životu. Nad pametnimi očali, ki zvok spremenijo v besedilo in takoj natisnejo na leče očal, so gluhe osebe od navdušenja ostale brez besed.